Dragi gledatelji, pridružite nam se na spektakularnom putovanju stoljeća. Stipan and Luka Goes Hollywood. Pokupio nas je naš friend Mimi. Ovdje ima toliko toga da uopće ne znamo od kud bi krenuli. Osim naravno sa dalmatinskom večeri! Znači, naš prvi susret sa Los Angelesom bio je predivni koncert na kojem su legende poput Nene Belana, Maje Blagdan, Tedi Spalata i Zorice Konđe izvele neke od najdražih nam dalmatinskih pjesama. Ne treba ni spominjati da smo se nakon 16 sati leta izvrsno zabavljali i da su nas zbog udaljenosti ponijeli domoljubni osjećaji. Nakon kvalitetnog sna krenuli smo upoznati Los Angeles, grad anđela i beskućnika. Prepun nepreglednih nebodera i sa 18 milijuna stanovnika, na filmovima mi je uvijek izgledao veći od života. I zato sam se stvarno iznenadio kad sam shvatio da zapravo izgleda ovako. Sve je ravno, a jedino što uvijek pokazuju na filmovima su ovi neboderi tamo iza, koji se zovu Downtown. Iako Downtown ima onaj pravi njujorški feel sa starim ciglenim zgradama, požarnim stepenicama i pokojim neboderom, ostatak Los Angelesa zapravo izgleda kod skladište u Jankovinu. Ne treba ni spominjati da je Los Angeles centar američke filmske industrije i da je dom najpoznatijim filmskim studijima, a za skroman iznos od samo 450 kuna možete ih i posjetiti. Obilazak studija uključuje fascinantne filmske kulise, pravu malu prašumu u centru grada i rekvizite iz popularnih filmova poput Matrixa, Supermana, Batmana i Tuđmana. Pukom slučajnošću prošli smo i kraj mjesta gdje je fotografiran slavni cover benda Pink Floyd. A obilazak se možda najviše isplatio jer smo vidjeli ženu sa najglupljim poslom na svijetu. Gryffindor! Jedna od poznatijih ulica je Hollywood Boulevard, a na njezinom hodu slavnih su se smjestila legendarna imena iz pop kulture poput Toma Cruisa i Orlanda Blooma. Nažalost, po bulevaru se teško hoda zbog hrpetine propovjednika, maskota i debelog Spidermana. Ovdje se nalazi i slavno kino Chinese Theater. Ovdje su otisci prstiju i stopala od poznatih glumaca. Tako da ovdje možete usporediti svoje dlanove sa slavnima, makar to rade samo najgori turisti. Kako veće ruke imamo? Još u svakom restoranu ili kafiću je obavezan tip od 15%. Zašto jednostavno ne uračunaju tip u cijenu, kaj ti misliš, Stipan? Aha, da, ne znam. Jer koja je smisla tipa ako je obavezan? To više nije napravljeno. To je očito da oni žele da cijena izgleda jeftinije. To je isto kao ono 7,99 što još, ako je $7 nešto... Onda je 10. Onda je 10. Ja sam ko Steve Buscemi u Reservoir Dogsima i to mi se ne sviđa. Nisi dao tip? Ne, nisam dao tip sad. I don't tip. Ozbiljno? Nisam, pa nije me pitala, šta? What do you mean you don't tip? I don't tip because society says I have to. Upravo
smo došli na Venice Beach, to je otprilike nešto slično kao hrvatska Opatija, samo 10 puta nabrijanije. Ovdje imaju sve. Imaju nabrijane breakdancere, imaju nabrijane skatere, imaju nabrijanu bebu skatera, disco rollere koji vježbaju ples, imaju Baywatch i art instalaciju sa svim zastavama svijeta gdje putnici mogu odati počast svojoj domovini. A jedna od možda najpoznatijih stvari je slavni Drum Circle, gdje ekipa po cijele dane lupa po bubnjevima. Znači ovdje nasred plaže ekipa svira bubnjeve i jako su sretni i meni je super da stojim 10 metara od njih na vjetru, a sve smrdi po travi, marihuani. Na ovoj vanjskoj dvorani za vježbanje je vježbao slavni Arnold Schwarzenegger. Hasta la vista, baby. Evo, Stipan si je upravo kupio cool majku u ovom dućanu. Malo smo sjeli na Venice Beach ispred Quiet Ocean. Puše hladan vjetar, nije tak tiho. Ljepše je u Hrvatskoj. Hrvatska je puno ljepša. Da. Domovina je uvijek, najljepše je doma. Svi u Americi uvijek pitaju where you from, otkud ste kao, ne? I onda kažeš Croatia i totalno niko ne zna nikad. Da, najbolje reći bez Croatia, opće samo kažeš near Italy. Tako bi si mogli promijeniti ime zemlje zapravo. Near Italy. Where you from? Near Italy. Oh, yes. Very beautiful Italy. Nalazimo se upravo u Malibu i tu je jedna ogromna autocesta i s svake strane su full skupe kuće, tu su sve bogataši. A realno gledano, nije tak baš lijepo. A, kaj veliš? Dobro, ovak se živi, to je to. Gle, ovo. Da. Na Malibu smo se odlučili i okupati, a kupanje u oceanu izgleda ovako. I'm leaving my woman. Does you know why you will by and by no true love ways. Sometimes we'll sigh. Lijepo se kupat tu u Americi u vodi, ali malo je problem jer se možeš uslijediti. Da, ja se isto slijedim. No true love ways. Stipan, where are we going, man? San Francisco, man, wow! I don't need a whole lot of money. I don't need a big fine car. I got everything that a man could want. I got more than I could ask for. Na putu San Francisco krenuli smo legendarnom cestom, Route 101. A negdje na točno pola puta smjestio se dvorac koji je za filmofile dosta atraktivna destinacija. Evo upravo smo skrenuli sa glavne ceste i idemo do dvorca Hearst. To je dvorac od tipa po kojem je snimljen građanin Kane. Some kind of wonderful. She's
She's some kind of wonderful. Yeah, she is. She's Nažalost, dvorac je kilometrima daleko na brdu, pa smo prvo morali ući u centar za posjetitelje. Ili ti... Hearst Luna Park. Da, pošto Amerikanci sve rade, od svega rade Luna Park, pa tako i od Hearst Castle-a. U Hearstovom Luna Parku se može pojesti fini Hearstov odrezak, kupiti Hearstove majice ili pogledati film o Hearstu u Hearstovom kinu. Do dvorca se može samo ako se plati $25 i onda vas bus vozi gore. Tako da smo odlučili zapravo sjesti samo na Starbucks i popiti dobru staru litru kave. Tako je, dobru američku litru kave. my baby, she's alright. My baby's clean out of sight. Don't you know that she is? She's some kind of wonderful. She's some Druga polovica puta vodila nas je uz ocean, pa smo tu i tamo zastali kako bi upili čari američkih pejsaža. sweet little woman like mine. Yeah. Can I get a witness? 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 Talking about my baby. She's some kind of wonderful. She's some kind of wonderful. Talking about my baby. She's some kind of wonderful. She's some kind of wonderful. Okay, San Fran, let's go, check it out. San Francisco, poznatiji kao San Fran, Frisco, Santa Francesco ili samo SF, centar je sjeverne Kalifornije i ovjekovječen je u mnogim filmskim klasicima. In a silver coat spoon. Izgrađen je na brdovitom području i slavan je po kosim ulicama koje jesu idealne za filmske potjere s autima, ali u stvarnosti malo otežavaju stvari. You know it's hard to believe 30 days in the hole. Jedna od najpopularnijih ulica u San Franu je Lombard Street, Ovo je neka full poznata ulica i svi fotkaju. a poznata je zato što je zbog 8 oštrih zavoja najvijugavija ulica na svijetu. Castle round. I'm telling you can show. Sad smo upravo prošli tu legendarnu serpentinastu ulicu, gledaj kako je dobro. Sve cvijeće. Dance floor. It's got your head spinning round. If you live on the road. Take the urban noise with some urban poison. Wanna lessen your life. Frisco je poznati po svojim velebnim dokovima sa kojih možete krenuti na iznimno popularno razgledavanje zatvora Alcatraz, koji je zatvoren 1963. i iz kojeg je uspjelo pobjeći samo 2 ljudi, Sean Connery i Clint Eastwood. Htjeli smo ići na Alcatraz, ali nažalost rasprodan je 3 dana unaprijed, tako neku srijedu bi mogli ići. Ali sva sreća, slučajno smo našli green screen i sad možemo na Alcatraz. Popodne smo sjeli u dobar restoran u talijanskoj četvrti, koji toplo preporučam. Nalazi vam se točno prek puta restorana Mona Lisa, kafića Pinocchio i kafe bara Puccini. Za kraj ostao je možda i najslavniji simbol San Frana. Evo upravo prolazimo Golden Gate Bridge. Got your weak in the knees. Only season dust that you got bust on. You know it's so hard to please. Nedaleko od mosta je vidikovac sa krasnim pogledom na cijeli grad. No ovdje smo imali puno važniju misiju od pukog razgledavanja. Zapravo pravi razlog zašto smo uopće došli u Ameriku je da ćemo sad Stipanja izvesti jedan performans u San Francisco.
Samo klopaš stalno. Gladan sam cijelo vrijeme. Sljedeće odredište nakon San Francisca bio je Las Vegas. Vegas nije u Kaliforniji, nego u državi Nevada, a autoput broj 15 polako ali sigurno vodio nas je prema našem odredištu kroz pustinju Mojave. Tipan, mi smo ostvarili naš san. Vegas je nešto najbolje ikad gdje smo bili, ja mislim, kaj ne? Totalno. Ovo je jedino iskreno mjesto u Americi. Uvijek onak se prave se da su pristojni, ali zapravo je sve Luna Park. Ovo je The Luna Park. Tu se doslovno svakih 5 metara vidi nešto novo, bile to seksi ženske, razni talentirani performeri ili full loši vanzemaljac. Ja sam upravo u potpunosti izgubio Mimija i Stipana. Evo naš satih hokeja! Onda smo upoznali drage prijatelje na pokretnim stepenicama i išli smo pogledati legendarne fontane ispred hotela Bellagio, koje nisu radile. Već 20 minuta čekamo i uopće se nećemo paliti. Evo, ali selfie ćemo napraviti. Selfie time! Mislimo da je vrijeme za kasino, idemo potrošiti $5 da zaradimo $1.000.000. Evo ja dajem $1. Izgubio sam $1. Staviš $1 i za 2 sekunde nemaš ništa. Gle, mi bio posto ovisan. Prestani, ovisan si. Ide mi. $1. Mi uopće ne smo igrat, uopće ništa. Izgubio si. Kako? Evo idemo u neki second hand shop pogledat kaj ima. Hey Stipan, where are you from? Near Italy. Kaj si kupio? Evo, gle, ovo. Da. Neku majicu, full prekraske hlače. Traperi u modi, traperi je sve samo traper. Evo sad smo bili vani i sad moram Mimi raditi photo session mene kak poziram. Ali koji je kao koncept? Kao? Da, koncept je kao consumerism, America, Wendy's.
take me to Cheesecake Factory. I was trying to forget someone I had been losing. To je transformacija koju ti radi fast food. Oči, ne znam ti gledam. Ovo ide na printu. To je to. I tako, došao je kraj našem posjetu Ujedinjenim Amerikama. Na putu do aerodroma još jednom sam vidio ocean i to me podsjetilo na onaj krasni koncert s početka našeg putovanja. I na fantastičnu izvedbu jedine i neponovljive Zorice Konđe. Stavljam $1. Okay, I have a good feeling. Las Vegas, bye bye. Never again. Come on, Las Vegas!